The number you have dialed is not in service. Dobar večer, poštovane dame i gospodo. Srijeda, vrijeme je za Stav, 21 sat. Vjerujem da znate da od ovog tjedna krenuli smo sa emitiranjem točno 21, ne u 21:30. I s vama smo cijelo ljeto. Nadam se da vam se sviđa ta naša ideja. Sada već po vašim stavovima vidim da vam se sviđa jer nas uredno pratite već ova dva dana. Večerašnje teme u drugom dijelu emisije pričat ćemo o tragediji koja se dogodila ovoga jutra na popularnom okupljalištu mladih na najpoznatijoj hrvatskoj plaži Zrče. Naime, došlo je do sukoba dviju britanskih bandi. Negdje oko 5:30 ubijen je britanski mladić, 26 godina. Zadnji podaci govore da je riječ o engleskim bandama koji su eto preprodavali drogu na Zrče. Mene interesira vaš stav. Hoće li ova tragedija utjecati na turizam ne samo u Hrvatskoj, točnije ne samo na Zrču, već općenito i u Hrvatskoj? Treba li pojačati policija možda nadzor tijekom takvih partijanja? I eto, Britanci kažu da su to bile dvije bande koje su tamo dilale drogu. Kako to da su došli tamo s brdo droge? To me sve interesira na 060-500-501. Tema broj 1. Vrijeme je da malo pričamo o HDZ-u i o predsjednici. Naime, još dok je bila u redovima HDZ-a, predsjednica je postala predsjednica, a iako je potporu šefa HDZ-a sukobima unatoč ponovo dobila, odgovora još nema. Dakle, vrh HDZ-a, eto, i premijer ponudio je potporu Kolindi za sljedeće izbore, no od nje još nema nikakve riječi, ništa se još nije oglasila. Kaže, dok je koračajući u redovima HDZ-a postala predsjednica, sada nikakvih odgovora nema. Kaže da ako bude nešto bilo, da će odgovoriti tek u 9. mjesecu, da još ne zna hoće li se kandidirati. Vaš stav, treba li Kolinda potporu HDZ-a za drugi mandat? Mislite da će prihvatiti tu potporu? Zašto ne odgovara? I hoće li se uopće kandidirati za drugi mandat? Jer, kako kaže, i ona još ima vremena do kandidature i još se nečka. 060-500-501, vi ste na redu za koju minutu. Vidimo se. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobro mi došli natrag. Evo nas ponovo u Stavu. Vrijeme je za našu prvu temu. HDZ i naša predsjednica. Naime, HDZ je evo ponudio potporu Kolindi u sljedećoj izbornoj kampanji, dakle da je podupiru, jer je, svi dobro znate, bila u redovima HDZ-a kada je postala predsjednica. No, ona za sada još ništa nije odgovorila, kako sama kaže. O nekakvim budućim mandatima razmišljat ćemo o tome kad za to dođe vrijeme, kazala je predsjednica. Iz HDZ-a kažu da
se čude zašto im ništa ne odgovara. Ona je, evo, recimo iz Vukovara, uz uobičajene kritike pohvalila vladu zbog ulaganja u oružane snage, ali dalje ne odgovara ide li u utrku za drugi mandat. Mislite li da Kolindi treba potpora HDZ-a za drugi mandat? Hoće li prihvatiti HDZ-ovu potporu? Zašto im ne odgovara? Neki kažu da već ona ima nečiju potporu od nekog drugog, no da šute. Mene interesiraju vaši stavovi i hoće li se naša predsjednica kandidirati za drugi mandat. Evo kako je sama rekla, pa to malo dvosmisleno zvuči, o nekakvim budućim mandatima razmišljat ćemo o tome kad za to dođe vrijeme. Iako neki govore da je ona već itekako dobro zagazila u kampanju. Mene interesiraju vaši stavovi. Treba li Kolindi potpora HDZ-a za drugi mandat? Mislite da se ne bi uspjela dobiti drugi mandat bez HDZ-a ili je već možda potpora od nekog drugog iza nje i mislite da će ipak zadnji čas prihvatiti HDZ-ovu potporu. Halo, dobro večer. Kaže tajnik HDZ-a Lovro Kuščević, mislim da predsjednica mora se odlučiti ide li ili ne i da li želi podršku demokratske zajednice ili ne. Kada je vrijeme, sada ili za mjesec dana, ali mislim da je vrijeme brzo ističe. Tako kaže tajnik HDZ-a Lovro Kuščević. Tu je i Branko Bačić koji kaže, držim da je početak jeseni primjeren rok kada Hrvatska demokratska zajednica mora krenuti u pripreme oko predsjedničkih izbora. Evo i ovaj put bi oni stali uz predsjednicu, međutim, ona im još ništa nije odgovorila. Zašto im ne odgovara? Treba li predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović potpora HDZ-a? Da ili ne? Mislite da može i bez njih doći do drugog mandata? Zašto im ne odgovara? I hoće li se uopće kandidirati? Halo, dobro večer. Naš broj telefona. Halo? 060-500-501. Pričamo večeras, dakle, o HDZ-u koji je već ponudio potporu predsjednici za novi mandat. Međutim, od nje ni traga ni glasa po tom pitanju. Halo, dobro večer. Halo, gospođo, dobrodošli. Dobar večer. Dobar večer. Đurđica na telefonu. Dobrodošli, Đurđica. Evo, ja bih samo htjela reći da ja vjerujem i da će naša predsjednica se opet kandidirati, da će dobiti potporu od svih, ne svih, ali većina građana Hrvatske, bez obzira da li će ovoga HDZ dati potporu, što će dati, a ja mislim da njoj nije potrebno da se još sad prije ovoga deklarira, jer mislim da će se kandidirati. Mislite bez HDZ-a da će ipak biti? Ili? Pa ja mislim da će i sa HDZ-om, ali i bez HDZ-a da će sigurno dobiti glasove građana Hrvatske. Gospođo Đurđice, hvala lijepa. Evo ga, kaže Đurđica, ne treba njoj HDZ da bi dobila drugi mandat. Halo, dobro večer. Dakle, pričamo o tome kako je HDZ ponudio našoj predsjednici potporu za drugi mandat. Svi dobro znamo da je bila u redovima HDZ-a kada je postala predsjednica. No, sada ona se još uvijek ne oglašava, već kaže o nekakvim budućim mandatima razmišljat ćemo o tome kad za to dođe vrijeme. U HDZ-u baš nisu nešto zadovoljni, što im se ne javlja po tom pitanju. Pa mene interesira, treba li naša predsjednica potporu HDZ-a da bi dobila drugi mandat ili to može učiniti sama? Ili možda uz potporu nekog drugog i zašto ne odgovara HDZ-ovcima i neko čak govori da se možda neće kandidirati za drugi mandat, iako je to ja osobno sumnjam da neće. Slušamo vas, treba li našoj predsjednici potpora HDZ-a da bi dobila drugi mandat? 060-500-501. Halo? Za sada Đurđica kaže da njoj potpora HDZ-a neće biti potrebna, već da bi imala potporu cijelog hrvatskog naroda i za drugi mandat. Kaže ministar zdravstva Milan Kujundžić, predsjednica je plaćena da ukazuje što se može popraviti i tako, a kad će ići i hoće li ići, to trebate otići na drugi brijeg, tako barem on kaže. Ali politički tajnik je sada rekao da vrijeme ističe. Ne znam što govore politički tajnici.
Miro Kovač kaže, kada će to biti, prepustimo predsjednici Republike. Hoće li to biti sada, za 3 mjeseca, za 6 mjeseci? Bitno je da može ponovno pobijediti. Evo, postavlja se sada pitanje, može li predsjednica pobijediti bez potpore HDZ-a, koju su joj ponudili? Ona za sada još ništa nije rekla. Ili može dobiti, evo, svoj mandat sama, kao što je rekla i Đurđica, dobit će mandat, dobit će potporu svih građana Hrvatske. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Evo, ako recite, Mirko je na telefonu. Mirko, izvolite, Mirko. A zašto ste se uvatili odmah HDZ-a, kada ona ne more dobiti mandat i bez HDZ-a? Gospodine, pitanje je jednostavno. Recite nam. Ona će dobiti mandat i bez HDZ-a. Odlično. Evo ga, bez HDZ-a. Jedan glas. Hvala lijepa, Mirko. Slušamo vas dalje. Može li predsjednica dobiti drugi mandat bez HDZ-a? Naime, HDZ joj je ponudio potporu, no ona se još uvijek nije oglasila. Kaže da će se oglasiti kada za to dođe vrijeme. U HDZ-u su nestrpljivi. Kaže da bi to već sad trebalo biti, da se na jesen krene u kampanju. Dobro, znamo da je bila u redovima HDZ-a kada je postala prvi put predsjednica. Treba li joj sada HDZ ili to može učiniti sama? Halo, dobro večer. Dakle, poslali su je ponudu, eto, iz HDZ-a i ona se još ne oglasila i oni kažu iz HDZ-a postaju sve nestrpljiviji i poručuju vrijeme joj ističe. Do kada to misli da je vrijeme ističe, do kad HDZ-ovci misli da će čekat? Evo, kaže i Bačić, još ima li ona šanse bez HDZ-a? Mislim da teško može bilo tko u Hrvatskoj pobijediti na predsjedničkim izborima ako iza njega ne stane najjača politička stranka, a to je Hrvatska demokratska stranka. Slažete li se sa gospodinom Brankom Bačićem da predsjednici treba HDZ da bi pobijedila i na drugom mandatu, ili jednostavno ona to može sama? 060-500-501. Kaže, dakle, Lovro Kuščević da predsjednica mora odlučiti ide li ili ne u novu utrku za drugi mandat. Halo, dobro večer. Halo, dobar večer, gospodine Etore. Dobro večer. Dobro večer, gospođo. Jeste, izvolite, vi ste? Ana je pri telefonu. Ana, izvolite, slušamo. Pa evo, na ovo vaše pitanje, gospođa predsjednica je bila kandidat HDZ-a u prvom svom mandatu i vjerujem da će biti i sada kandidat HDZ-a za drugi mandat, jer to je jedna velika stranka koja će zasigurno podržati svoju predsjednicu, što ne znači da i ostatak hrvatskog naroda koji ju zaista... Da li, gospođo, HDZ njoj ponudio potporu, međutim ona se još nije oglasila o ničemu. Čujte, to možemo Zašto? Ovako tumačiti da je to sad recimo jedna mudra odluka, da nije još vrijeme i tako dalje. Prema tome, gospođa predsjednica zna ocijeniti kada će izići u javnost, da li će se kandidirati ili ne, ali nju je iznjedrio HDZ i ja vjerujem da HDZ će ponovo podržati gospođu Kolindu Grabar-Kitarović za drugi mandat, što Dobro. Bi bilo i logično. Tako jedna velika stranka iza koga stane i da bude to jedan kandidat, ne da HDZ ima 5 kandidata, pa ne može niko poći. Jasno. Hvala lijepa, gospođo Ana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, dobro večer. Halo? Halo? Dobro večer. Ko je s nama? Ja sam Miljana, Ana, Maja iz Splita. Dobrodošli, gospođo. Slušamo vas. S obzirom koliko sam se do sad javljala, meni je ono prvo zrče i ovo drugo, dobro ste postavili teme. Dobro. Hvala. Ja nemam komentara. Hvala lijepa, gospođo. Ana Maja. Slušamo dalje. Halo, dobro večer. Treba li predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović potpora HDZ-a da bi dobila drugi mandat? Naime, oni su je ponudili, ajmo to tako reći, suradnju, no ona se još uvijek nije oglasila. Pa su malo nervozni u HDZ-u, kažu da joj vrijeme istječe. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Izvolite. Iz Splita zovem. Molim? Iz Splita zovem. Vaše cijenjeno ime bih molio, gospodine, vi ste?
Mirko. Mirko, izvolite, gospod Mirko, slušamo vas stav. Za našu predsjednicu Kolindu. Uh-huh. To je najbolja predsjednica do sada od Tuđmana. I cijela vlada za pozdravit. U redu, hvala vam lijepa. Evo ga, gospodin baš i nije dobro razumio pitanje. Pričamo o tome da je HDZ ponudio potporu predsjednici Kolindi za utrku za drugi mandat. Međutim, ona se još nije oglasila, pa su malo nervozni u HDZ-u i kažu da joj vrijeme istječe, da se oglasi hoće li njihovu potporu ili neće. Moje pitanje večeras za vaše stavove glasi: treba li našoj predsjednici potpora HDZ-a da bi dobila drugi mandat ili ne, kao što je rekla Đurđica, ne treba joj niko iza leđa, nikakav HDZ, nikakva stranka. Ona se kao dokazala, kako kaže Đurđica, dokazala se da može sve sama i da će imati veliku potporu hrvatskog naroda. Slušamo vas dalje. Halo. 060-500-501. Kažu neslužbeno da predsjednica pokušava odgoditi svoj odgovor do iduće godine, ali vodstvo HDZ-a je sve nestrpljivije. Dobro, znamo da je predsjednica postala predsjednica dok je bila u redovima HDZ-a. Sada su je ponovo ponudili suradnju, iako baš nije nešto najboljim odnosima sa premijerom, ipak su je ponudili eto potporu koju ona nije ni prihvatila, dakle, a nije niti odbila. Halo, dobro večer. Dobro večer. Halo. Halo, izvolite. Dobro večer, Jože iz Križa. Jože, izvolite. Gledajte, što se tiče toga, predsjednica ne treba HDZ, nego HDZ treba predsjednicu. Jer HDZ polako tone. I to je jedina grana za koju se još može uhvatiti. Eto, toliko. Odlično, Joža, hvala lijepa. Jože, evo ga, obrnuo uloge u ovoj temi. Slušamo dalje. Halo, dobro večer. HDZ ponudio predsjednici potporu za utrku za drugi mandat, no ona se nije oglasila. Nije rekla niti da hoće, niti da neće. U HDZ-u su malo nervozni, pa joj poručuju da je vrijeme istječe. Možda bi povukli nazad svoju ponudu, ne znam. Ona pak kaže da o nekim budućim mandatima da će razmišljati kada za to dođe vrijeme. Kada je to vrijeme, pitaju se i u HDZ-u. Mene interesira vaš stav. Može li predsjednica pobijediti sama na drugim izborima, na sljedećim izborima, bez potpore HDZ-a? Ili da, ili ne, slušamo vas na 060-500-501. Halo? I zašto ne odgovara još uvijek predsjednica eto HDZ-u? Zašto mi nije odgovorila? Kaže, može, ajde, budite mi potpora ili ne, sama ću. Ili neki su čak rekli da već on ima potporu nekog drugog. Ne znamo koga, možda vi imate neki stav vezano po tom pitanju. 060-500-501. Treba li Kolinda potporu HDZ-a da bi dobila drugi mandat? Halo, dobro večer. Kaže Lovro Kuščević, mislim da predsjednica da se mora odlučiti hoće li prihvatiti podršku demokratske zajednice ili ne, kada je vrijeme, sada ili za mjesec dana, ali mislim da je vrijeme brzo ističe. Tako govori Lovro Kuščević. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. Jožica iz Zagreba. Jožice, dobro nam došli. Slušamo vaš stav. Ovako, potpora HDZ-a će Kolindi samo naškoditi. Uh-huh. Uh-huh. To je to. Hvala lijepa. Evo ga, kaže nam Jožica da bi joj potpora HDZ-a samo naškodila. Slažete li se vi s Jožicom? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. E, ovdje je Ružica. E, Ružica iz okolice Zagreba. Ružice, slušamo. Ovako, ja bih rekla ovako, naša predsjednica je toliko sposobna, karakterna, dobra, domoljub, da njoj ne treba nikakvi HDZ, nikakva stranka iza nje da je potpire dalje. On nju će izabrati na ovim izborima hrvatski narod, a i državljani Republike Hrvatske. Uh-huh. I ona će sigurno pobijediti ako se kandidira. Uh-huh. Mi ne znamo kakvu predsjednicu imamo i dovoljno ne cijenimo. Mi imamo jednu zvijezdu, vodilju.
za cijelu Europu i za nas. Mi, samo bi je trebali više poštivati, a ovi sabora da je poštivaju, da se neki zakon donese, da se njoj odvežu ruke, da ona može djelovati. Ona ima ruke svezane i slabo može djelovati. Mm-hmm. A vidimo što se dešava u saboru i kako nam je sve. Znači, bez HDZ-a. Znači, naša predsjednica ocjena 5 i ona će pobijediti, narod će ju izabrati. Bez HDZ-a, bez ikoga. Hvala lijepa, Ružice, evo ga upisano. Bez HDZ-a predsjednica će dobiti drugi mandat. Halo, dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Ante Zomis. Ante, izvolite, slušamo vas. Evo ako predsjednica sama ne mere ni u malom u selu dobiti izbore. A kamo li u državi? Uh-huh. Ako je ne podupre HDZ, ali o mare, kući. Ok, hvala lijepa Ante. Slušamo i sljedećeg gledatelja, gledateljicu. Halo. Halo. Jedna gospođa, izvolite gospođo. Dobro večer, Večeslava iz Splita. Dobrodošli, slušamo vas. Ja vam kažem samo da našoj prelijepoj gospođi Kolindi ne treba ničija potpora. Ona je ima cijelu hrvatskog naroda. Uh-huh. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Evo ga još jedan glas za to da bi predsjednica trebala ići sama na sljedeće izbore. Dakle, bez potpore HDZ-a ili neke druge stranke. HDZ je to ponudio, međutim, ona se još nije oglasila o ničemu. Oni su nestrpljivi, kažu vrijeme joj istječe. Nek nam odgovori hoće li našu potporu ili ne. Može li Kolinda uspjeti bez potpore HDZ-a do drugog mandata? Pitam vas na 060500501. Dobro večer. Za sada definitivno većina vaših glasova kaže bez HDZ-a. Nešto manje vas kaže sa HDZ-om. Neki pak kažu da jednostavno bez HDZ-a da ne bi mogla pobijediti, kao što kaže gospodin, u jednom malom selu, a kamoli u državi. Slušamo vas dalje. Halo, dobro večer. Dječice, bog, dječice. Dobro večer. Dobro večer. Zovem iz Brača, Mirca. Poštovanje, slušamo vas. Evo ovako, rekao bi u vezi predsjednice. Uh-huh. Puno zuji, malo meda daje. Kratko i jasno. A bez potpore HDZ-a nema je nikuda. Hvala lijepa. Hvala lijepa vama, laku noć upisano. Slušamo dalje, dobro večer. Tut, tut, eto, nekom se nije dalo više čekat. 060500501. Slušamo vas, treba li HDZ biti potpora predsjednici da bi dobila drugi mandat ili ona to može jednostavno sama bez potpore HDZ-a? Dobro večer. Naime, HDZ-u su joj ponudili tu potporu. Ona se još uvijek ne oglasila, pa su oni sad postali malo nervozni, pa kažu da joj vrijeme istječe, da se to javi, da kaže hoće li potporu HDZ-a ili ne. Sada su već vaši glasovi izjednačeni. Jedni kažu sa HDZ-om jedino može pobijediti i drugi kažu bez HDZ-a može pobijediti. Mene interesira vaš stav. Treba li predsjednica prihvatiti potporu HDZ-a ili može sama do drugog mandata, dakle bez potpore HDZ-a. Prvi mandat je dobila, sjećamo se, bila je u redovima HDZ-a. Halo, dobro večer. Za nekih godinu i pol opet biramo predsjednicu. Kao što rekoh, ponudili su joj iz HDZ-a potporu. Ona se nije oglasila. Zašto se nije oglasila? Je li to nešto mudro šuti, je li nešto smišlja? Neki kažu čak da ona već ima potporu od nekog drugog. Halo, dobro večer. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. Đurđa iz Zagreba. Slušamo vas, Đurđa. Izvolite. E, ovako, prošli puta, na prošlim izborima, kad je gospođa Kolinda prošla, dobro, izašlo je 50% glasača. Od tih 50% glasača ona je dobila 51% ili 2% glasova. Znači, za nju je glasala jedna četvrtina Hrvatske, a ne cijela Hrvatska, kako čujem ljudi govore cijela Hrvatska za nju glasa. Prema tome, ako ona ide sama, nema teorije da bude prošla, kad je uz HDZ jedva prošla. Ja to na taj način gledam. Dobro, zato smo ovdje, zato imamo takvu emisiju. Hvala vam lijepo, gospođo Đurđa.
Kažu sa HDZ-om sad, bez HDZ-a nema definitivno nikakve šanse. Sad je u vodstvu, dakle potpora HDZ-a, ako ne prihvati potporu po vašim stavovima, neće dobiti drugi mandat. Slušamo dalje, 060-500-501. Halo, dobro večer. Treba li naši predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović potpora HDZ-a da bi dobila drugi mandat, kao što oni misle? To se naime već i ponudili, ali se ona ne javlja. Niti ne priča o drugom mandatu, kaže o nekakvim budućim mandatima razmišljat ćemo o tome kad za to dođe vrijeme. Iz HDZ-a se pitaju kad je to vrijeme, to vrijeme je po njima, sada već bi to trebalo krenut, no ona mudro šuti. Halo? Halo? Da. Izvolite, gospodine. Pa ne treba predsjednici niko. Znači bez HDZ-a da ide u kampanju? Bez HDZ-a ne treba. Evo ga, upisano, gospodine, hvala lijepa. Samo molim da mi se predstavite, da znam s kim razgovaram, da to bude nekako malo ljepše i kulturnije. Halo, dobro večer. Bez HDZ-a ili sa HDZ-om Kolinda do drugog mandata? Mene interesiraju vaši stavove. Evo ga, sada su 6:6. 6:6. Slušamo vas dalje, vremena hvala Bogu imamo. HDZ je eto ponudio predsjednici potporu u ovoj drugoj kampanji da bi došla do drugog mandata. Međutim, ona se nije još uvijek oglasila. Treba li našoj predsjednici HDZ kao potpora da bi dobila mandat ili ona to može sama? Halo, dobro večer. Dobra večer. Poštovanje, gospodine, vi ste? Poštovanje, jesam li u eteru? Jeste, gospodine, izvolite. Ovako, htio bih vas reći isto što se tiče Kolinde. Mm-hmm. Ja vjerujem da će ona dobiti mandat i čak i bez, dijelom uz HDZ, a i dijelom i bez HDZ-a. Dobro, ja sam za nju glasovao, ona je imala tu i tamo neke gafove, mm-hmm. ali neki su gafovi, eto, posljedica što inače kod nas predsjednice, ne ona, nego i prije, nje nemaju ovlasti praktički mm-hmm. nikakve. To bi bilo glede predsjednice. A glede drugog pitanja, ja dobro znam da se otok Pag Zrč nalazi u Novalji. Tamo u Novalji ima vikendicu gospođa Višnja, pa pitajte nju šta je to bilo. Višnja će vam najbolje reći. Dobro, doviđenja, gospodine, lijepi pozdrav. Slušamo vas dalje, 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer, Ana. Ana. Iz Zagreba. Izvolite. Mislim da nema šanse bez HDZ-a uh-huh. i instalacija nekakvih izona kao što je bilo i prvi puta. Uh-huh. Nema šanse, sigurno. U redu. Hvala lijepa, Ana. Ana je bila posljednja u ovom prvom dijelu emisije. Mali predah. Nakon toga vraćamo se uz, naravno, i dalje. Treba li predsjednici da bi dobila drugi mandat potpora HDZ-a? I u drugom dijelu emisije pričamo i o temi broj 2. O tragediji koja se dogodila jutros na Zrču. Naime, skupina mladića, dvije britanske bande, eto, došle do tučnjave. Jedan je hladnim oružjem ubio drugoga, imao je 26 godina. Upravo sada, dolazeći na posao, čujem da je bila riječ o preprodaji droge. Dvije bande koje su, eto, tamo preprodavale drogu. Pa me interesira do kada će Zrče, evo, sad je došlo i do žrtva, si dobro znamo da tamo ima jako puno droge, jako puno alkohola, jako puno seksa. Sada je došlo i do ubojstva. Vidimo se uskoro. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog prihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobro mi došli natrag. Tema broj 1. Pričamo o HDZ-u i potpora, HDZ-ova potpora
našoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Naime, oni su joj ponudili da joj ponovo budu potpora, jer dobro znamo da je u prvom, za prvog mandata, dakle, bila u redovima HDZ-a. No, ona šuti, još uvijek se nije oglasila, pa su nervozni iz HDZ-a. Kažu, kada će odgovoriti, hoćeš li potporu, nećeš li potporu? Moje pitanje večeras za vas, za vaše stave, treba li našoj predsjednici potpora HDZ-a ili nečija druga da bi dobila drugi mandat, ili to jednostavno može napraviti sama? I dalje možete izražavati vaše stavove i za temu broj 2, broj 1. Tema broj 2, pričamo o jutrošnjem ubojstvu na Zrću. Na najpoznatijoj, dakle, hrvatskoj plaži Zrće došlo je do sukoba dviju britanskih bandi, i to u ranim jutarnjim satima, gdje je život izgubio britanski mladić. Imao je 26 godina. Nadzorne kamere na Zrću snimile su jutrošnji napad u kojem je ubijen britanski državljanin, a jutarnji neslužbeno doznaje da je policija izuzela snimku. Zahvaljujući njoj uspjela identificirati osobe upletene u incidente, te je u tijeku i dalje potraga za ubojicom. Neke su uhitili, no ne znamo da li je to ubojica. Zadnji podaci govore da je u igri, naravno, droga, da je droga, da su to bili dvije britanske bande koji su to došli na Zrće ne se samo zabavljati, već i preprodavati drogu. Došlo je do sukoba u 5:30. Mladić je hladnim oružjem eto zadobio ozljede i izgubio život. 060-500-501. Hoće li ova tragedija utjecati ne samo na turizam na Zrću, već na turizam općenito u Hrvatskoj? I treba li pojačati policija nadzor na Zrću ispred svih klubova, ispred samog ulaska na plažu Zrće? Ne znam je li netko od vas bio, znate da uđe se samo s jednom na jednu stranu s automobilima. I mislite li da se u Hrvatskoj lako dolazi do razno raznih opijata, droga i svega ostaloga? 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. Baka Dušanka. Baka Dušanka, dobro mi došli. Evo, ja bi malo o prvoj temi. Uh-huh. Ma znate šta? Oni nama samo bacaju prašinu u oči. Dobro. Razumite me, ja sam malo stara. Razumite li me? Oni nama bacaju prašinu u oči. To je ko jedna obitelj. Oni se slažu. To je Vrane naučija. ADZ je jedna prava stranka za koju ja nisam glasala. Ja sam glasala za svoj SDP. Mm-hmm. Ali oni se znaju čuvati. I oni sada to mudro rade kako bi oni nas glasate privukli. Nisu ko moja SPD-ovci, svađaju se. Pa Stazić ispada loše, mm-hmm, u saboru, govori, mm-hmm, neprilično i tako. Za njih se ne treba brinuti. ADZ je najbolja stranka u Hrvatskoj, moj sinko, samo što, mm-hmm, oni nama to malo... Dobro, hvala bataju. Lijepa, gospođo, malo ste mi otišli iz teme. Pitanje za prvu temu je vrlo jednostavno. Treba li predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović prihvatiti ponudu HDZ-a da joj budu potpora, kao što su bili potpora prije prvog mandata, ili jednostavno ona to može sama napraviti bez potpore HDZ-a? Halo, dobro večer. Halo? Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer i vama, gospodine. Ante iz Kaštela. Ante, slušamo vas, Ante. Evo, pa vidite, HDZ nudi potporu jer oni osjećaju da gube rejting, uh-huh, i oni računajući da bi dajući potporu i da ona tu prihvati, i oni podigli svoj rejting. Uh-huh. Međutim, Kolinda razmišlja na način da je ona svjesna da HDZ gubi rejting, da ga crkva više toliko ne podržaje. I sad ona razmatra sve masovniju publiku koja je potpisala ove referendume, uh-huh, i ona vidi tu bazu i vidi bazu u Mostu koju također crkva podržaje. I zato ona malo odstupa, njima situaciju i ne zaviće se. Mislite da će ipak na kraju prihvatiti ili potporu? Ona će vidjeti, odvagat će da li će ovi desničari za koje ona računa biti u prevagi. Ako ne budu, da će nam rati HDZ-u, jer će morati, jer drugog izbora nema. Hvala lijepo, Ante, na vašem stavu. Slušam odmah dalje, 060-500-0501. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja sam za HDZ. Jedna baka, Marica. Dobro.
Za HDZ u kom smislu, gospođo? U kom smislu, jer je predsjednica bila u HDZ-u kad je ona dobila mandat. I ona je sa HDZ-om sudjelovala. Jedino sad isto treba HDZ predsjednicu i predsjednica HDZ. Jedino ako je ona izašla iz HDZ-a. Interesantno. Hvala vam lijepa, bakice. Evo, čuli ste jedni, druge sada već trebaju HDZ Kolindu, Kolinda HDZ. Što će svega toga biti, ne znam, ali možemo pretpostaviti i čuti vaš stav. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine. Vi ste, izvolite. Ja sam Marijan. Marijane, slušamo vas. Da. Evo, ja sam Marijan iz jednog malog, lijepog gradića, Klanjca, iz Hrvatskog Zagorja. I član sam HDZ-a od samog početka. Tvrdim da našoj predsjednici ne treba ničija potpora stranačka. Gledajte, sramotno je da bi hrvatski predsjednik morao biti predsjednik zato što ima potporu bilo koje stranke. On treba biti predsjednik kojega će poduprijeti hrvatski narod. Koliko ja poznajem, a jako dobro poznajem HDZ, bez obzira kako njoj podmeću koje kakve stvari omalovažavaju, pa imate tamo i naših članova koji su nevjerovatno se ohrabrili pa ponizili našu predsjednicu bez ikakvog razloga. Mi u HDZ-u ne trpimo takve Skorojeviće i uhljebe u HDZ-u. Hrvatska demokratska zajednica se sa svojim članstvom bude poduprela Kolindu Grabar-Kitarović za predsjednika bez obzira da li o njoj kliknuo ili viknuo nekakav Jandroković ili nekakav Plenković. Njoj je potrebna potpora hrvatskog naroda. Marijane, hvala vam lijepa. Dobro večer. Halo. Halo, dobro večer, ovdje Kate. Izvolite. Kraljevca. Dobro došlo. Ovdje, ja bih samo rekla da je to sve isto. To je ona ADZ potekla, ADZ i podržava, sam to je malo politika. I to je to. To je to, hvala vam lijepa, Kate, kratko i jasno. Slušamo vas dalje, dobro večer. Pričamo o HDZ-u koji je ponudio potporu predsjednici za drugi mandat. No, ona se još ništa nije odglasila, oni postaju nervozni, kažu da je vrijeme istječe, vaši stavovi govore tu ste negdje, da će ona uspjeti do drugog mandata bez HDZ-a, neki kažu da neće bez HDZ-a uspjeti, pak ima tu i stavova koji kažu trebaju jedni druge i da će na kraju opet biti zajedno. Hvala Bogu, vremena još imamo za čuti vaše stavove na tu temu, ali i na temu broj 2, ubojstvo na Zvrću. Svi dobro znaju godinama već da tamo ima jako puno droge, da se mladi zabavljaju, da ima svega. Pogotovo ljudi tamo koji žive u blizini nagledaju se svega i svačega. Sad se dogodila i tragedija. Kako kažu i zadnje informacije, sve zbog droge. Naime, dvije britanske bande jutros ranom zorom su se sukobile i došle do ubojstva. Halo? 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 Naša predsjednica ljepota ne treba podršku HDZ-a. A vaše cijenjeno ime bih molio. Hrvatskih građana. Doviđenja, gospon Grgo. Idemo dalje. Halo, dobro večer. 060-500-501. Lijepo vas molim da mi se predstavite prije nego što krenete izražavati vaše stavove. Halo, dobro večer. Dakle, ne znam je li se možda u međuvremenu, je li policija došla do ubojice, naime nadzorne kamere na Zrću snimile su ovaj događaj koji se dogodio jutros negdje oko 5:30. Život je izgubio 26-godišnji britanski mladić koji je eto bio u jednoj bandi, ovi su bili u drugoj bandi. I valjda je šta ti tu radiš, ovo je moje mjesto za prodava drogu, druga banda rekla ne, vjerojatno su i oni bili pod utjecajem nečega, došlo je do tučnjave, netko je izvadio najvjerojatnije nož, hladno oružje i zadao smrtonosne ozljede ovom drugom. Hoće li ova tragedija utjecati na hrvatski turizam, kako na Zrću, tako i cijeloj Hrvatskoj? Treba li možda više policije, treba li policija pojačati nadzor svih onih koji se nalaze na Zrću po klubovima vezano za drogu? I kako je mogla upast ta banda, dvije britanske bande, pa da su imali i droge koje su preprodavali? Kako je to prošlo nezapaženo? Evo, na kraju se dogodila i tragedija. Halo, dobro večer. Da.
Kaže, nedavno otvoreni stožer za provedbu mjera sigurnosti tijekom turističke sezone priopćuje kako policajci iz PU Ličko-senjske u suradnji s ravnateljstvom policije provode kriminalističko istraživanje ubojstva ovog 26-godišnjeg državljanina Velike Britanije. Kažu, u ovim trenucima u službenim prostorijama policije nalazi se više osoba povezanih s ovim događajem, a u tijeku je intenzivno kriminalističko istraživanje kojim će se utvrditi sve okolnosti ovog događaja. Ubojstvo na Zrću, hoće li to pokvariti sezonu? Ne samo Zrću, ne samo klubovima, već i svim stanovnicima tamo, Novalje, Paga koji iznajmljuju apartmane, jer već vidim, možda i jesu već na, po svim stranim medijima piše ubojstvo na Zrću. Mene interesira i vaš stav, treba li se pojačati nadzor policije na takvim mjestima gdje se neslužbeno zna da ima jako puno droge. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Joso iz Laganca. Dobrodošli Joso, slušamo vas Joso. Gospođa Kolinda, bez HDZ-a i dijaspore nema šanse nikakve. Mm-hmm. Po onome što je do sad načinila, svaka čast, nije zaslužila. Mm-hmm. Hvala lipa. Hvala vama, gospodin Joso. Evo, Joso je se dotako i dijaspore. Halo, dobro večer. Dobro večer, Marica. Marica, izvolite. Pa ja mislim da predsjednica, ako će ići sama, da neće više biti gore. Bije. Uh-huh. Ako ne bude imala podršku HDZ-a, sigurno neće biti predsjednica. Evo ga upisano, gospođo Marica, hvala lijepa. Za sada ponovo vodi vode vaši stavovi da ipak treba s HDZ-om, jer bez HDZ-a nema šanse da dobije drugi mandat. Halo, dobro večer. Halo. Dobar večer. Dobar večer, gospođo. Slušamo vas, izvolite. Ova druga tema, ubojstvo na Zrću. Mm-hmm. Jako mi je žao da se to tamo događa, mm-hmm. jer Novalja je bila prekrasno mjesto. I sada kad je to Zrće nastalo, više Novalja nije ono što je bila. Mm-hmm. Izgubila je sve ljepote mjesta. Jako mi je žao jer sam tamo ljetovala. Mm-hmm. Hvala. Hvala vama, gospođo. Nezadovoljna gospođa Novaljom i Zrće, plaža Zrće, koja ja sam, zadnji put sam bio prije nekih 6-7 godina i tada je već bilo podosta, previše ljudi. Svake godine nikne tu i tamo neki novi klub, ne znam kako je sada, ali evo, dogodilo se jutros ubojstvo. Dvije britanske bande su se sugobile ranoga jutra, kažu da je trigger svega bila droga, ali da su preprodavali drogu. Ovi su došli na njihov teritorij, ajmo to tako reći, došli do tučnjeve i, nažalost, evo i do smrti 26-godišnjeg Britanca. Hoće li to utjecati na turizam, na Zrću, na Pagu, u Novalji i općenito u Hrvatskoj? I gdje je bila policija? Gdje je bila policija? To je 5 sati i 30 minuta. Ipak je tu trebalo biti malo više i zaštitara i policije. Mislite li da ili da ne, trebalo je biti više policije i više pretraživanja pri ulasku na samo Zrće. Halo, dobro večer. I naravno, tema broj 1, pričamo o tome kako je HDZ ponudio predsjednici potporu za utrku za drugi mandat za predsjednika države, međutim ona se nije oglasila. Zašto se nije oglasila i treba li njoj možda potpora HDZ-a ili ne da bi dobila drugi mandat? Halo. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. Ovako, gospođa predsjednica nema problema sa izborom za drugi mandat. Ko je potpisao za referendum, potpisat će i za nju. A ovi koji su protiv referenduma mogu objasniti svoje misli mačku o rep. Mi Hrvati glasat ćemo za nju jer smo glasali za referendum, referendum će biti i predsjednica će ostati predsjednica. A ova kvazi HDZ neka objasni mačku za rep, jer to nema veze sa Tuđmanovim HDZ-om. Hvala lijepa. Hvala vama, gospodine. Samo još jedan, lijepo vas molim, predstavite se. Predstavite se da vas znam zazvati imenom. Imene će biti puno ugodnije razgovarati s vama. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, vi ste? Jakove. Jakove, slušamo vas. Predsjednica je čista petica za mene. I ona će ponovo biti predsjednica, bez obzira da li išla s HDZ-om ili bez HDZ-a. E sad, tu je pitanje, treba li je HDZ ili ne? Ne nužno, ne. Ne nužno. Ne nužno,
A što se tiče turizma, dozvolite. Naravno, izvolite. E, turizam je jedan od najvećih problema ovog naroda naših. I ekonomski, i ekološki, i demografski, i bilo kako. Turizam koji funkcionira na dva mjeseca mora nije prednost, nego nedostatak. I ovoliko kapitala mrtvo koji leži uz obalu u tim kućama, objektima, to bi, koji ne otvara u privatnim rukama, koji ne otvara ni jedno radno mjesto, to bi Ameriku bacilo na koljena. Što se tiče ekologije, to ne treba posebno pričati, a što se tiče svih drugih je negativno, jer spusti narod, jedan narod spusti na nivo perača zahoda i nosača pijata u ugostiteljstvu, to je katastrofa, to je užas, to je nešto najgore. I dok mi ne dignemo druge grane i dok naš narod ne bude spreman uložiti 50.000 eura recimo u bilo šta drugo, i na 50.000 eura što je ekvivalent jednog apartmana na kom se zaradi 1.500 eura, ne bude spreman otvoriti 2, 3, 4 radna mjesta bilo u kojoj drugoj grani, mi nećemo isplivati na površinu, a turizam je varka, varka i varka, prevara. Hvala vam lijepa, gospodine. Kad već pričamo o turizmu, pričamo o ubojstvu koje se dogodilo jutros na Zrču. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Poštovanje, izvolite, vi ste? Ante iz Velike Gorice. Ante, dobrodošli. Slušamo vaš stav, izvolite. A, gospođa Kolinda, naša predsjednica, ja je podržavam, a trebalo bi podržati SDP, a ne HDZ. Zbog čega? A zbog toga što HDZ ima jako negativne osobine, uzima, krade, otima i onda je to loše. A izgleda što više otima, da sve više za njega glasaju. Uh-huh. SDP je ipak puno poštenija stranka. Evo ga, drugo, recite. Drugo, što tiče bojstva, i pa vidite da mi obični ljudi znamo da se tamo prodaje droga, da se to tako, ne to samo, nije to samo sad, svake godine, to iz godine u godinu, pa vidite da u Splitu isto tako dolaze, održavaju se neki koncerti, a znamo šta je to sve, sve policija to zna, pa vidite da se održava i u Zagrebu, na Jaronu se isto tako održavaju koncerti, po 3 dana ljudi šatore, pa što mislite po ovoj kiši, šta ono, od čega oni leže, spavaju, pa njih droga održava. Hvala vam lijepo, gospodine, kad ste spomenuli Zagreb, In Music sada u Zagrebu, jako su postrožili ulazak, policija pregledava čak i cigarete, policija pregledava i zaštitari pregledavaju, većinom ljudi motaju duhan. Što ima u duhanu da nema marihuane ili nekih drugih opojnih droga? Treba li možda tako raditi na Zrču? Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje. Pri telefonu Ivanka. Ivanka. Nešto bi prvo o Zrču, rekla bi... Može. Rekla bi odmah, to je Sodoma i Gomora. Samo mi nije jasno kako gospodin Klem, koji ima koncesiju tamo, kao naš branitelj, da može dopustiti tako nešto upravo kao što je Zrče. Obzirom da sam ja njega jedan put srela u katedrali, direktno sam ga pitala kako je moguće da ta jedna osoba drži takvu koncesiju na takvom mjestu. Mislim, droge ima danas kad se gleda svuda. Droga se čak i javno bila. Ja se samo pitam gdje je ta naša policija. Ne usudim se reći, ali bi skoro rekla da li su spreči svim time, da li oni to sve znaju, s obzirom da se žmiri, da se apsolutno ne kažnjava na javnim mjestima, jednostavno se više niti ne skriva. Ta droga se bila kao da je nešto ono nešto dobro, znači i možemo to s tim raditi. Nažalost, jako sam tužna što se to događa i što se to ne sprečava. Jednostavno to izgleda da se kod nas to neće sprečavati. Imam takav dojam, jer dobro je rekao gospodin, svuda oko nas je nažalost puno droge, a policija zažmiri. Hvala lijepo, gospođo Ivanka. Slušamo dalje. Dobro večer. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Vi ste?
Hrvojka. Hrvojka, slušamo vas, recite nam. Naša predsjednica se ljulja kako vjetar puše. Mm-hmm. A što se tiče Novalje, slabo Klem čuva ono što nije zaslužio. Mm-hmm. Laku noć. Laku noć, Hrvojka. Halo, dobro večer. Dobro večer, Nena. Nena, slušamo vas, Nena, izvolite. Što se tiče ubojstva na Grču i policije. Pa neki dan je u vijestima bilo da je gospodin policajac lijepo švercao marihuane, ali lijepu količinu. Naravno, ne znači da su svi policajci takvi. Iz moje obitelji je nekoliko bilo policajaca i branitelja, ljudi na svakom mjestu, jedan od njih i poginuo kao branitelj. Ali, kao i u svakom drugom zanimanju, imate ono što bi Ameri rekli rotten apple. A i to. E sad, da li onaj ko je dobio koncesiju treba to raditi malo ozbiljnije, ne samo gledati da natuče lovu, nego stvarno njegovo ljudstvo paziti šta se tamo radi. Ali da parafraziram jednu staru poslovicu, onaj tko se droge drži, od droge i pogiba. Ovako ili onako. Hvala lijepa. Jasno. Hvala lijepa, gospođo Nena. 060-500-501 i dalje slušamo vaše stavove, imamo još par minuta vremena. Treba li predsjednici Kolindi potpora HDZ-a da bi dobila drugi mandat, kao što oni tvrde? Naime, ponudili su joj drugi mandat i otkud toliko droge na Zrči? Evo, dogodilo se i zbog droge jutros ubojstvo. Halo, dobro večer. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. Ovdje Marica. Slušamo vas, Marice. Što se tiče predsjednice, naša predsjednica je jako pametna i mudra. Ona zna što radi. A što se tiče HDZ, njoj ne treba i bolj, ona ima više neprijatelja nego prijatelja unutra. I sigurna sam da će pobijediti bez njih. Opisano, gospođo. A što se tiče droge... Recite. To je normalno ko da kavu prodavate po Hrvatskoj. Gdje to više policija na to ne reagira, ama baš ništa. Zbog čega ne može reagira? Može tući jedan drogeraš na sred ulice i oni na to ne odreagiraju. Još se budu dobro izrugali i jako vas izvrijeđali. Hvala lijepa, evo ga. Hvala vam lijepa, gospođo. Imamo još vremena, imamo. Halo, dobro večer. 060-500-501, jedan glas više za to da bi predsjednica Grabar-Kitarović uspjela dobiti drugi mandat bez HDZ-a, dok je, dakle, jedan manje sa HDZ-om, točnije da bez HDZ-a nema nikakve šanse da će doći do drugog mandata. Neko je čak spomenuo da je bilo bolje da je SDP da podršku, naime HDZ-ovci su joj ponudili potporu, međutim od nje još nema odgovora. To je bilo tema broj 1, tema broj 2, ubojstvo na Zrču. Ovaj put svi kažu da se malo previše pretjeralo na Zrču. Naime, dvije britanske bande sukobile su se navodno zbog droge, zbog pretprodaje droge. I eto ga, došlo je do smrti 26-godišnjeg Britanca. Kako će to utjecati na hrvatski turizam? Sezona je tek počela. Hoće li naštetiti ne samo Zrču, Novalji, Pagu, već i cijeloj Hrvatskoj? Halo, dobro večer. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Josipa kre telefona. Pa evo, ja sam malo mlađa generacija od ovih koji su se javili prije. Dobro. Ja sam htjela reći da postoje zemlje u kojima znate i sami da ako vas praži sa gramom bilo čega, postoji smrtna kazna. Nas očigledno policija to ne može riješiti jer su na zakoni takvi kakvi jesu. Da su zakoni rigorozni, vjerujte mi da droge ne bi bilo toliko na raspolaganju, pa se ovo ne bi niti dogodilo. A još druga stvar, tamo se stvarno samo ogleda da se namlati lova, a o osiguranju i o tome kako to izgleda poslije provoda na Zrču, to će vam reći sami ljudi koji tamo žive. Mislim da je to dovoljno od mene. Hvala lijepo. Hvala vama. Halo, dobro večer. Evo ga, došli smo i do kraja i večerašnje emisije. Brzo je prošlo, hvala što ste bili uz nas. Sutra 060-500-501 u 21 sat, ne zaboravite, smo s vama i tako cijelo ljeto. Ja vam do sutra želim ugodnu i laku noć.